Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, jučer je Hrvatski nogometni savez objavio vijest da ove godine u 6. mjesecu, kada će biti Evropsko prvenstvo u nogometu u Njemačkoj, navijači neće moći ući na stadion sa hrvatskim barjakom koji počinje sa bijelim poljem. Kao da je to Pupovac objavio, tako se to meni čini, jer hrvatski barjak s bijelim poljem je povijesni barjak. Hrvatska je priznata s barjakom s bijelim poljem. Pa ako vam smeta komunisti, bolševici, Jugoslaveni, velikosrbi, mrzitelji Hrvatske, ako vam smeta barjak s bijelim poljem, zašto onda ne makivate na Markovoj crkvi krov sa bijelim poljem? To rade zato što su neki provokatori antihrvatski dolazili na stadion u Rijeci sa barjakom s bijelim poljem, gdje je sa strane bilo slovo U. Sada zbog toga hrvatski barjak ne može biti na nogometnoj utakmici hrvatske reprezentacije. Pa to je strašno. Pa ko nama vodi Hrvatski nogometni savez? Kakva je to sigurnost? To su sve djeca komunista, velikosrba, bolševika, antihrvati vladaju Hrvatskom. Mrzitelji Hrvatske vladaju Hrvatskom. Jugoslaveni vladaju Hrvatskom. Velikosrbi vladaju Hrvatskom. Hrvatska diše za svoj barjak. A vi donosite odluku da se hrvatski barjak s kojim je Hrvatska priznata ne može doći na utakmicu hrvatske reprezentacije u Njemačkoj. Ma sram vas bilo, sramota jedna. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Moramo se riješiti takvih neprijatelja pete kolone u Hrvatskoj. I Hrvatsku moramo osloboditi i oslobodit ćemo je zajedno s Isusom Kristom. I nikad nam neće moći zabraniti naš pozdrav za dom spremni ni Hrvatska Hrvatom, ni Boki Hrvati, a ja se odjavljujem s našim pozdravom za domovinu spremnu.